Sorry. Pozornicima i u ime Hrvatskog generalskog zbora ja vas sve lijepo pozdravim. Ne bih pojedinačno osobi da pustite da naše veleposlanike koji su ovdje pozvani i došli da ih posebno pozdravimo. I to je evo gospodin iz Kazahstana, ako mislim da ću dobro pročitati, Asjar Musin. Veleposlanika Crne Gore, gospodina Boru Vučinića. Evo, s obzirom da ovaj skup, vidimo da je veliki interes, ispričavamo se onima koji, nažalost, moraju stajati jer nismo mogli za sve gledati stolice, ali mislim da će naši cijenjeni admiral i promotori probati to skratiti, da ne budete predugo stajali. Ja bih samo uvodno par riječi. Kao što znate, Republika Hrvatska je svoju zadnju strategiju donijela 2002. godine, kada je Republika Hrvatska bila pred ulaskom u NATO i pred ulaskom u Europsku uniju. Nažalost, nakon toga prolazile su vlade koje su često puta govorili da i velike države nemaju svoju strategiju, što nije točno. I tako da ta strategija je na neki način ostala na neki način po strani, a svaka ozbiljna država mora izraditi svoju strategiju uzimajući puno elemenata ovdje. Dakle, nije strategija samo što se često misle da su to vojna strategija ili obavještajne službe, dakle ono danas zadire u niz ostalih područja, od ekonomije, kulture, ekologije i tako dalje, naravno uz vojnu komponentu i obavještajnu komponentu koja je sigurno jedna od važnijih. Kao što znate, svijet se brzo mijenja. Do jučerašnji, da tako velimo, suparnici, danas su saveznici i okružje u kojem moderna država funkcionira, se mijenja. Evo, koristim priliku da također gospodina veleposlanika iz Azerbejdžana, Kamil Kasijeva, pozdravim. Okruđa se mijenjaju, stvaraju se novi izazovi koji, ne znam, par godina nisu uopće postojali. Prije svega pojava terorizma kao jednog vrlo opasnog oblika, gdje se veliki novac i resursi troše na suzbijanje, ali mislim da će ta strategija, dakle, ostati dugo na dijelu i da će zadavati glavobolje ne samo, dakle, državi posebno, nego gotovo cijeloj Europi, a i šire. Na tome, u tim takvim okružjima i Hrvatska je, dakle, počela, moram reći, službeno je počela raditi na izradi strategije. A ovdje, ovo što smo sada dobili, je, dakle, naš član, dakle, admiral Domazet, koji inače je kao geostrateg, a isto tako i geopolitičar, dakle, u svojim razmišljanjima, u svojim iskustvima, u svojoj analitici je stvorio jednu knjigu koja sigurno može, ako ne mora biti baš prihvaćena, ali sigurno može jako dobro koristiti za izradu, dakle, ove službene strategije, koja je službena strategija Republike Hrvatske, na kojoj radi sada, ja neću sad dati ocjenu, ali radi jako puno ljudi, preko 40, mislim da je možda preveliki broj, ali vidjet ćemo. Ja sam danas bio na odboru za nacionalnu sigurnost kod predsjednice i dijelom se o tome raspravilo, ali u svakom slučaju jedan eminentni stručnjak koji je napisao nekoliko knjiga, koji sigurno razumije što se u svijetu događa. Inače, bili smo jako dobri suradnici od prvih početaka Domovinskog rata. Dakle, on kao, naročito u našoj operaciji, bio on kao jedan vrstan analitičar i obavještajac. Ja sam eto imao tu čast biti šef operacije i mislim da smo jako dobro surađivali, da smo to odradili na vrhunskoj razini. Zato vas ja još jednom molim da slušamo, bit ćemo spremni na pitanja. Da ja ovdje previše sad ne pripričavam knjigu jer postoje tu dva milijenta stručnjaka plus admiral Domazet koji će oko te knjige reći, a velim vas sve pozivam da evo na svojim pitanjima, eventualno predlozima, razmišljenjima se uključite nakon toga. Evo, još jednom, sve vas lijepo pozdravljam, pozdravljam naše dragi goste, veleposlanike i
ja bih zamolio da gospođa prva da gradi kiru. Evo, hvala vam je. Zahvaljujem gospodinu generalnog zbora Milacu što je zaista obavio dio moga posla, pozdravio ljude i publiku. Ja sam dakle lektorica, urednica i izdavačica ove knjige. Bila mi je čast to činiti i raditi. Samo bih jednu rečenicu rekla, to je da čitajući ovu knjigu zaista steknete uvjerenje i vidite, jasno vidite da je knjigu pisao sjajan um. K tome čovjek koji do srži izgara kao domoljub. Kroz povijest smo mi Hrvati imali mnogo takvih umova i mnogo takvih ljudi, ali nažalost je dobar broj onih drugih poslušnika, potulica, izdajica. I kroz povijest, pa nažalost i danas, zašto imam dojam da oni danas, ovi drugi, vode glavnu riječ u hrvatskom društvu, što je vrlo žalostno, osobito u mnogim institucijama i medijima. O tome samo toliko, pa vam zaista preporučam ovu izvrsnu knjigu. Zahvaljujem Hrvatskom generalskom zboru što nam večeras domaći omogućio dakle ovo predstavljanje. Zahvaljujem svima vama što ste nam poklonili, darovali svoje vrijeme večeras i zahvaljujem našim predstavljačima, dakle generalu zbora Pavlu Miljacu, gospodinu geostrategu Davoru Silovu, profesoru doktoru Slavku Kuliću koji je ujedno da spomenem napisao i izvrstan predgovor ovoj knjizi. I naravno, na kraju će vam se obratiti autor knjige, gospodin admiral Davor Tomaset Lošo. Sada molim gospodina geostratega Silova da vam se obrati. Dobro večer svima. Ima rad s ključom. Breže u ustima. Rad. Dobro večer. Čuva sam se. Dobro večer svima. Evo ja ću par riječi reći o... Bliže. Par riječi ću reći o ovoj knjizi. Samo dvije crtice, dvije teme ću ovdje prezentirati. Prva bi bila, dakle, kontekst u kojem se mi danas nalazimo i onaj kontekst za koji je ova knjiga zapravo pisana. Ova knjiga je jedan izuzetan analitički materijal koji, osim same analitike, donosi prijedlog, zaključke, prijedlog razvoja, jednu viziju razvoja naše države. Onaj ko pažljivije čita, još važnije stvari koje su napisane pronaći će između redaka, da tako kažem. Dakle, jedan od ključnih momenata ove knjige je također što se po prvi puta javno izlažu, odnosno konkretno predlažu hrvatski nacionalni interesi koji bi mogli biti zajednički jedan nazivnik oko smjera razvoja društva, oko toga da se cijelo naše društvo usuglasi i usmjeri svoju energiju, svoje napore i svo svoje znanje u smjeru tih interesa. Dakle, ti interesi su sada predloženi. Vi ih razmotrite i vidite da li je to logično. Dakle, ovdje ćemo sada kroz najavu ove knjige razmotriti neke postavke. Ovdje ova točkica predstavlja 4,5 miliona ljudi u odnosu na cirka 50 milijardi ljudi koliko će biti 2050. pretpostavlja se na planeti. Dakle, jedna od vrlo bitnih stvari razvoja svake države su njeni resursi, njeni izvori.
Ovdje možemo vidjeti da je 2003. godine Ujedinjeni narodi su u sveobuhvatnoj analizi došli do zaključka da je Hrvatska treća ili četvrta najbogatija vodom u obnovljivim izvorima vode od svih država u Europi. U stvari radi se oko 33.000 kubnih metara vode po glavi stanovnika. A kada usporedimo sada tako jedno bogatstvo naše države sa klimatskim pojasom u kojem se naša država nalazi, vidjet ćete da je to jedinstvena pojava. Jer sve druge države, Island, Norveška, Finska, Rusija, se nalaze u izuzetno hladnom pojasu. Jedino je Hrvatska se nalazi u klimi blage mediteranske kontinentalne klime, u pojasu blage mediteranske kontinentalne klime, i sama ta činjenica zapravo dovodi do zaključka da se radi o neprocjenjivoj vrijednosti. Dakle, radi se o vrijednosti koje se ne da procijeniti. A ovih dana vidimo da se procjenjuju vrijednosti, koliko košta cjelokupni šumski fond, koliko košta vodni fond države. Dakle, radi se zapravo o neprocjenjivosti. To je jedan od temeljnih postulata na kojem bismo mogli temeljiti zaštitu nacionalnih interesa da Hrvatsku proglasimo ekološkim dobrom, čime bismo zapravo poslali poruku smjera razvoja društva. Da želimo društvo koje će razvijati sve svoje industrije, sve svoje grane na visokoj ekološkoj razini, što se tiče proizvodnje hrane, što se tiče proizvodnje bilo kakvih drugih proizvoda i tako dalje. Ovo je tu, znači, praktički krš koji je sastavni dio teritorija države, je zapravo praktički jedan od najvećih europskih bazena pitke vode i kolokvijalno se može nazvati da Hrvatska ima dva sliva, sliva pitke vode i sliva praktički navodnjavanja, što je osnovni preduvjet za proizvodnju zdrave hrane i samim time se usmjerava, znači, na zdravstveni sektor, na sve ostale sektore pozitivan smjer. Znači, od drugih bogatstava koje imamo, naravno, sva bi trebala proći kroz jedan filter nacionalnih interesa. Druga, da ne budim previše sa ovoga, što ćete naći u knjizi, druga vrlo bitna stvar se odnosi na temu koja se tiče i energije, a i komunikacije, odnosno koridora. Ovakva karta se nalazi i jedna od tri najbitnije karte u američkoj strategiji razvoja, a ona pokazuje koliki su troškovi transporta u društvu. Znači, u EU i u SAD-u 2008. je računato po kategoriji prijevoza, po modusu prijevoza. Vidjet ćete da onaj modus prijevoza koji je kod nas dominantan u državi je zapravo daleko, daleko, daleko najskuplji. I samim time se postavlja pitanje na koji način mi uopće možemo razviti konkurentan proizvod, a znamo da su drugi modusi prijevoza puno konkurentniji ako bismo htjeli razviti naše gospodarstvo u smjeru u kojem želimo. Jedan od najpozitivnijih opisa Hrvatske i svijeta, najnovije ankete su pokazale da Hrvatska se percipira kao izuzetno, izuzetno kvalitetna graditeljica brodova. Tema u interesima, vrlo ključna tema su hrvatski interesni koridori. Radi se o tome zapravo da je radi se o koridorima koji povezuju Hrvatsku sa svijetom, sa Europom.
Prvi od vrlo bitnih koridora je 5B koridor koji povezuje Baltik i Jadran, to jest to je 5B koridor. Inače, europska politika kohezije i kao osnovni alat koristi koridore. Radi se o razvoju prometnih, energetskih produktovoda, vodovoda, znači o razvoju koridora sa svim svojim komponentama, uključujući i brzinu. Sljedeći je Skandrija, to je koridor koji povezuje od Rostoka, Skandinaviju, preko Berlina, Praga, Beča, Šoprona, Zagreba do Rijeke, bi trebao ići do Jadransko-Jonskog koridora. Međutim, nažalost, borba za koridore je nemilosrdna borba u Europi i svijetu, tako da mi nismo, nažalost, uspjeli, iako nam se nudi ovaj koridor veliko brzinske željeznice, preko 300 na sat, nismo ga uspjeli prema nama skrenuti zato što nedovoljno se naša struka bavi time, skrenulo je, Talijani smo ga uspjeli skrenuti preko poslije Beča prema njima. Dakle, još uvijek nam se nudi, ja mislim, mogućnost da poslije Beča preko Šoprona ga skrenemo i za Hrvatsku. Sljedeći vrlo bitan koridor je 10. koridor. To je koridor koji povezuje, to je takozvani Orient Express od Londona preko Istanbula na put svile prema Dalekom Istoku. To je vrlo bitan koridor za Hrvatsku, ali isto tako konkurencija i gradovi koji žele da preko njih prođe, uspijevaju za sada svojim umijećem zapravo omogućiti to da taj koridor također zaobilazi Hrvatsku. Radi se o izuzetno bitnom koridoru. Sljedeći koridor koji se veže na 5B je koridor koji je zapravo predložen od Londona preko skroz do New Yorka, znači koji bi išao preko cijele Azije, tamo prolaza i pa do New Yorka, na koji se mi možemo vezati svojim 5B koridorom ako ga razvijemo. Dakle, tu je još u njegovu odjeljak 5C, koji je isto jako, jako bitan, preko Osijeka ide dolje do Ploča, koji je isto u hrvatskom nacionalnom interesu, od time se daje zapravo primarni signal razvoja ovog područja kojeg on obuhvaća. Te još imamo Jadransko-Jonski koridor, koji je čisto naša inicijativa, koju bismo mi mogli razviti, znači potez koji je našem interesnom području preko Crne Gore, Albanije, Makedonije, pa vezati se na Daleki Istok. I tu se također na taj koridor još vezuje i Mediteranski koridor, praktički je Hrvatska i članica Mediteranske unije. Znači, to je jedna, ajmo tako reći, jedna kulturološka vizija. To je bila jedna visoka kulturna razina kada bi se ovaj koridor ostvario oko mediteranskog kulturnog kruga. Dakle, koridori su jedna tema koja zapravo privlači, koridori su tema koja privlači veliki kapital. Bez tog velikog kapitala praktički Hrvatska niti ne može učestvovati u toj svjetskoj trgovačkoj mreži na pravi način i mislim da su koridori, kao što znate, europski TEN-T program i TEN-E, znači transportni i energetski, ključna razvojna poluga Hrvatske, oko koje se moramo puno više pokrenuti nego do sada. Tu se naravno još nalazi službeni 7. koridor, to je Dunav. Inače, trenutno je razvijeno u Europi jako se razvija veliko brzinska željeznica koja omogućuje, znači, koheziju, odnosno brzi priliv ljudi do određenog područja, što bi za nas kao turističku državu omogućilo da se jako dobro razvije i kontinentalni turizam, kada bi se mu omogućili da preko tih koridora koje bi se mogli ostvariti, vrlo brzo ljudi i sa obale mogu pristupiti u unutrašnjost i na taj način razviti
područje unutrašnjosti naše države. Može dalje? Praktički ova slika pokazuje tokove kapitala i kao što ste vidjeli preko ovoga, oni zapravo trenutno zaobilaze Hrvatsku, možda ne. A osim velikobrzinske željeznice, u planu je Hyperloop, to je jedna izuzetno brza i efikasna mreža koja bi možda mogla za 20 godina biti već realizirana, a kao što vidite već se i tu zaobilazi, nažalost, naša država, jer ne učestvujemo dovoljno u tim programima, možda dalje. Trenutno situacija je, nažalost, ovakva. Elektrificirano je samo do Dugi Rese. Onog trenutka kada se Hrvatske željeznice, kada one postanu onako suvremena firma sa velikobrzinskim željeznicama, tog trenutka ćemo znati da je naša država na visokom stupnju razvoja. Može dalje. Bitno je omogućiti ekonomske modele da se koridori zadrže u državnom vlasništvu, a da se svim partnerima, dionicima omogući realizacija takvih koridora. Može dalje? Može dalje? To omogućuje onda da se naše gospodarstvo izvozno orijentira. Može dalje? Što je hrvatski interes i prioritet? Dalje? Dalje? Vrti. Može dalje? Što onda za sobom povlači ovo? I ključna stvar, isto tako, su inovacije koje moraju opet biti bazirane na onim interesima visokog prioriteta. Može dalje? Dalje. Također tu diplomacija mora odigrati svoju ulogu povezanu sa koridorom i gospodarstvom, inovacijama, jer onaj ko nije inovator, on je u principu kupac. Naša država je za sada trenutno kupac, nažalost. Može dalje? I ti koridori, takva jedna vizija će otvoriti onda, moramo otvoriti se njeništu mogućnost dalje, da također, može dalje, sigurno gospodarsko ulaganje ima, može dalje, i da time isto tako omogućimo znanstvenu suradnju, može još dalje, također demografsku obnovu Hrvatske, može dalje. Zapravo, nadamo se da bi to moglo dovesti do još 4,5 miliona stanovnika do 2050, što bi bio jedan od ciljeva. Hvala vam. Hvala vam na odzivu na naš poziv. Hvala vam na odzivu na naš poziv. Pokušat ću da u malo riječi kažem puno misli. Autor ove knjige još jedan put upozorava ovu stvarnost, ali s naslova desne polutke mozga, za koju sam utvrdio i potvrdio, to ću vam tu tvrdnju dokazati. S naslova desne polutke mozga, a ne lijeve, koje nas vuče ovdje gdje jesmo. Znači, prvi put se suočavam sa knjigom i sadržajem koji nas upozorava da desna polutka mozga održava kontakt sa stvarnošću. Prvi puta vidim i čitam sadržaj koji nam nudi novi misaoni model o pojmu slobode i neovisnosti. Do sada, a ja sam 55 godina na javnoj sceni, to do sad nije mislio niko. Ova knjiga je jedno štivo da se tako što zapravo pokuša, jer nam nudi više da to radimo s naslova mudrosti nego s naslova znanja. Jer to što znamo, kad bi mogli još večera zaboraviti, bilo bi bolje. Autor govori s naslova Orlove svijesti, koji gleda s visoka stvarnost svijeta, Europe i ove stvarnosti. Autor gleda duboko i široko. To se može iščitavati iz sadržaja ove knjige. Međutim, toj Orlovoj svijesti pronašao sam kod primatologa da nedostaje
Jaguarova svijest, dramatična interpretacija da spriječimo daljne nerazumijevanje pojma slobode i neovisnosti. Znači, treba nam dramatična situacija da razumijemo okolnosti u kojima jesmo. Autor misli suplidano zbitka, uvjete opstanka hrvatskog naroda kao subjekta kulture i subjekta civilizacije. To do sada nismo mislili. Okolnosti na koje autor upozorava su stvarne prijetnje, jer od 1102. do danas hrvatski narod u sukobu s narodima do sebe ili sa sobom je uvijek gubio životni prostor. Otvara se pitanje da li mi mislimo opstanak kao subjekt kulture i subjekt civilizacije ili se uvijek povlačimo od te mogućnosti. Svijet danas ima oko 7,4 milijarde ljudi. Svake sekunde imamo nova ljudska 24 bića. Medicina kaže da se 70% te djece rađa prije vremena. To nije slučajno. 7,4 milijarde ljudi živi na zemlji. 0,15% vremena od kako je život na zemlji. Ljudska vrsta broji u odnosu na nove žive vrste, te postojeće žive vrste, 0,5% u odnosu na druge vrste. I ovih 0,5% za 0,15% sa svim svojim izumima bez razuma dovode u pitanje život na zemlji. Ovaj belicizam, borbenost, sukobljenost i tako dalje, proizlazi iz geobiopolitičkog tipa razumijevanja opstanka po kriteriju prava jačeg. Sukob nije temeljni princip evolucije, je temeljni princip evolucije suradnja na principu stanične biologije, što znači da ljudska vrsta, ni vođe velikih naroda, nisu razumjeli uvjete svog opstanka izvan nasilja. Nasilje ne daje razlog, točka. Mi smo u toj matici nasilja, mijenjajući one koji mislimo da će za nas misliti život. Za nas opstanak neće misliti niko ukoliko ovaj narod i njegov intelekt to ne bude prihvatio kao svoju obvezu. O tome u cijeloj literaturi ama baš ništa nema, kao da će nam netko sa strane dati taj putokaz ka slobodi i neovisnosti. Prije 50-ak godina kad sam upozorio da pojedinac i narod, dužan pojedinac i dužan narod, nemaju pravo raspravljati o slobodi i neovisnosti, jer su istrabrali ne slobodu i ovisnost. Skoro su me, imamo ovdje i svjedoka, gospodina Šeksa, skoro su me likvidirali jer sam sumnjao u sumporni socijalizam i onaj tip slobode koji nam je ponuđen, a tada se već znalo da to nije. Ni ovaj put nismo mislili, kad smo vršili promjenu, i mislim da smo izvršili promjenu stanja, nismo tako duboko razumjeli naš opstanak. Znači, život se misli. Autor nam nudi uporište, posebno upravljačkim strukturama ove stvarnosti. Ne ovo sada, nego prvih idućih, koliko sam razumio, prvih budućih 10. Znači, nudi nam horizont od 50-ak godina, jer to do sad nismo mislili. Znači, to je obveza svih budućih upravljačkih struktura hrvatskom stvarnošću. 93% stanovništva svijeta su dužnici, samo 7% su vjerovnici. Onaj ko se opredijelio za sustav vladanja na dug, ne misli slobodu, ali neovisnost. Nije problem u promjeni političkih frakcija u sustavu vladanja u ovom stvarnoću, već je problem sustav vladanja na dug, o kojem Hrvatski sabor i narod gotovo ništa ne znaju. Jer svi međunarodni ugovori bi morali proći ratifikaciju u saboru ili referendum. Mi tog nemamo. Što znači da smo svi skupa misalno zatajili i prešutjeli problem poimanja slobode i neovisnosti.
večeras, nemojte zaboraviti, jer nam knjiga nudi upravo takvo jedno uporište. Pisanje je jako teško i odgovorno. Pisanje je izmještanje sebe za druge. Piše se za nestvorene i nerođene. Piše se za one još sviješću neprobuđene. Piše se za mrtvo žive. Admirale, pišite, ovo nije dovoljno. Bravo. Ukoliko nismo razumjeli poruke ovoga sadržaja, budite sigurni, jer ja sam na putu ka Prometeju u grobu. Živjet ćemo nestajući. Živjet ćemo s nadziranom slobodom i kontrolom potrošnje svega. Narod ima i mudrost i znanje. Od admirala Domozete ne tražim da budeš hrvatski teze. Fali ti Arijana, fali ti Nit. Ali piše. Toliko o ovom uvodnom dijelu da drugčije mislimo, jer ako ne budemo drugčije misli, nestaćemo šutnjom. Molio bi sad. Molio bi sad. Prvi slajd, molim. Svi problemi ljudske vrste i svih sukoba koje imamo nastaju s naslova deficita svijesti. I oni koji napadaju i oni koji se brane, jer se ne razumiju. Temeljni princip evolucije je suradnja, jer ljudi treba da žive u povjerenju, s razumijevanjem, sa suosjećanjem i u suradnji, a ne u sukobu. Liberalna i neoliberalna doktrina su nam nametnuli da je temeljni princip evolucije sukob. To nije točno. Što znači da ono što učimo da jeste, ono nije. Zato i govorim s naslova opozita spram tri važeća, jer nisu valjana ljudska mišljenja, vjersko, političko i znanstveno, takzvano scijentističko. Morat ćemo drugčije razumjeti suprednost bitka da bi uopće ostali, jer ako naša djeca saznaju što im činimo, i kad se ona okrenu protiv stvoritelja, takozvanih roditelja, državnih učitelja i državnih voditelja, ja ću ih podržati. Trebali smo drugčije misliti na naš opstanak. Svi problemi u prehrambenom lancu života proizlaze iz deficita svijesti, posebno vodećih struktura. Vođe velikih naroda, a vidim i malih naroda, nisu planetarno zreli, jer nisu razumjeli uvjete opstanka. Idemo dalje. U DNK-u ljudska vrsta ima potrebu da živi zajedno u povjerenju. Znači, nama je u DNK-u, znači, sposobnost, kosmička sposobnost da živimo zajedno u povjerenju. To je ljudska vrsta. Treba razumjeti. Znači, mi imamo tu sposobnost, ali je ona što? Ubijena s naslova i kreacionizma i evolucionizma i scijentizma. Znači, sa naslova važećih mišljenja, jer nisu valjana ljudska mišljenja. Sve što su vas učili nije. I morat ćemo se suočiti s onim što jesmo. Idemo dalje. Dva su puta kretanja ljudske vrste da bi život na Zemlji opstao. Geobiopolitički, o kojem je najdublje od ikada bilo kojih mislaca ovaj autor ušao u to što se zbiva unutar geobiopolitičkog tipa razumijevanja. Što god razumijeli, vodi u sukob. Ili u napad, ili u obranju. Znači, u međusobno uništenje. Ono što mislim doktrinarno, opozit geobiopolitičkom tipu razumijevanja. Ili ćemo morati svoj opstanak drugčije misliti, ili ćemo svijetu ponuditi geobiosocijalni tip razumijevanja koji nam nudi princip suradnje kao temeljni princip evolucije. Znači, doktrinarno, ljudska vrsta još nije došla do tog izlaza da sačuvamo život na Zemlji. Ljudska vrsta, još da ponavljam, 0,5% za 0,15% vremena. Sa svim svojim izumima bez razuma dovele u pitanje opstanak svoje vrste, a isto tako i života na Zemlji. I tu se otvara pitanje da li smo mi uopće
od antropologije, socijalne patologije, razumijeli ulogu ljudske vrste u prehrambenom lancu života? Nismo. Idemo dalje. Negdje je krenulo krivo. O tome ne misli ni takozvana znanost, jer je znanost postala oblanda evolucionizma, oblika nasilja kao oblika razvoja. Idemo dalje. Zadnjih 300.000 godina vidite kako se zapravo uvanja ljudske vrste ostala ista, a prirodne, tehničke, biotehničke, biomedicinske znanosti daju i puno su pridonijele ojačavanju biološke i neurološke ograničenosti Homo sapiensa, ništa nisu napravljene na čovječnosti. Znači, mi ostajemo što sve jače i jače u okviru životinjskog svijeta, u okviru trokuta animalizma. Idemo dalje. Ostajemo do daljnjeg i ljudska vrsta misaono nije prosudila kako da iziđe iz tog trokuta animalizma i još uvijek smo unutar toga, samo što smo daleko jači i opasniji jedan za drugim. Možemo, idemo dalje. Samo ljudska vrsta i jedna vrsta čimpanze mogu biti agresivni iz čista mira. Nikakva znanost ko do sad nije što objasnila. I evo godim kraju, možete dalje. Kulturna dinamika kasni za biološkom dinamikom. Upravo zato što svi ovdje koji sjedimo, mi smo proizvod metodike poučavanja, onog što mislimo da znamo, bez antropološke dimenzije. Znači, bez ljudskosti i čovječnosti. Nismo mi slučajno ovakvi kakvi jesmo pogrešni. Mi nismo pogrešno rođeni, ali smo pogrešno što učeni. Idemo dalje. 87% ljudske vrste izjašnjava se da su kreacionisti, znači vjernici. Samo negdje 11-12% su evolucionisti. Za kreacioniste ne mogu dodati ništa, jer traže podložnost kroz pobožnost pod prijetnjom Boga. Što se tiče evolucionista, još manje. Nude nam oblike nasilja kao oblike razvoja, kriteriju prava jačeg. Znanost je postala društva ili evolucionista ili kreacionista. Znači, krećemo se u tri izvora ograničene svijesti. I takvi smo kako jesmo i smo produkt toga. Idemo dalje. I evo na kraju, zašto sam zapravo išao sa onim što bi trebalo objasniti? Zašto se događa ono o čemu admiral piše? Mentalni sklop ljudske vrste po istraživanju UNESCO-a pripada ovoj strukturi. Samo 5% ljudske vrste ima neku sposobnost da razmišlja i razumijeva što se događa u 20. stoljeću. 10% u 20. 10% u 19. do 12. stoljeća. Ispod 12. stoljeća smatra se da imamo 7% ljudi, znači još duboko žive u nesvjesnom stanju. Usprkos 5000 godina pisane kulture, mentalni sklop o kojem govorimo proizvodi ono što naš autor piše. Osjećaj ugroženosti od drugih, što znate da smo još duboko u animalnoj kulturi. I s obzirom da ovu mentalnu strukturu nećemo uspjeti prevladati ni za prvih 50 godina, ni za 100 godina, ako odgoju i obrazovanju ne damo neko drugo značenje u smislu intervenirajuće varijable u društvenoj stvarnosti svijeta, Europe i Hrvatske. Idemo dalje. Idemo kraju. I na kraju, jako mi je žao da ovako teške stvari raspravljamo na ovaj način. I još jedna napomena. Već 30 godina poučavam da se strategija ne piše. Strategija je činjenje. Činjenje se ne piše. Sve dosadašnje napisane strategije su samo društveni trošak. Što znači da u našoj glavi moramo razmisliti o drugim paradigmama. Da drugčije mislimo taj problem subridanosti bitka, u suprotnom nestaćemo
kao subjekt kulture i kao subjekt civilizacije zato što nismo mislili kako da ostanemo u svijetu interesa i svijetu države. Hvala lijepo. Posebno još jedan od admirala pozdrav ekscelencijama Kazahstana, Azerbejdžana i naše susjedne Crne Gore i svima vama prijatelji, poznanici. Zahvaljujem se svojoj supruzi, svojoj obitelji i tako dalje što smo pomogli nedjeljki što omogućila da ova strategija iziđe. Znate da ove strategije već godinu i pol dana svi bježe u Hrvatsku. Sva izvršna vlast imali su i pet, neću nabrojiti nikoga. Nikoga ne prozivam, ali ovo je samo napomena. I ništa mi drugo nije preostalo nego da ovu strategiju predoši vama, hrvatskoj javnosti i svima ljudima koji žele promišljati. I svi ste pozvani da tumačite, da dobunjujete, mijenjate i da do jednog dođemo u istinu do konsenzusa. Dakle, otvorena je za sve i svako. Za sve ljude dobro volje. Dakle, to je... Zašto me je ponukalo napisati ovu geopolitičku strategiju pod naslovom Hrvatsko njihalo do 2061. godine? Ima razloga zašto je to 2061. godina. Naravno, ovo večeras, samo malo da vas uvedem u to, kad budete čitali, da bude vam lakše. Inače, se strategije imaju poseban svoj jezik, silno sam se trudio da može svakoga biti prihvatljiva i razumna. Pa da li sam uspio, ovisi od vašeg suda. Dakle, prva je hipoteza da mi danas živimo svijet o kojem je govorio na svoj način profesor Kuljić, s upravljanje kriza svjetski rat. Klasnog rata više nema. Živimo dobrano vremena upravljanje, crisis management i novi oblik, to je asimetrični rat. Samo zgodni primjer toga, to su imigranti, asimetrični rat i ovo što se dogodilo u Berlinu. I asimetrični rat ovo što je godilo ubojstvo veleposlanika ruskoga u ovome, u Turskoj i tako dalje. Dakle, nažalost, mi živimo vrijeme asimetrije, a ne simetrije. Naravno, u takvom će oblik mi nastaviti se još više i ne može se na razini strategije, ako se napada s asimetrijom, odgovarati simetrijom, tada to ne vrijedi, nego se mora strategija biti da na asimetriju odgovori asimetriju. Dakle, ovo je vrlo poznato, kakav je svijet danas, Kirkland, središte zemlje, sve se vrti oko toga, to je postojao veliki strateg još prije 100 godina, Engelser, Alford, Mackinder, i Rivland koji hoće zatvoriti, ovi koji su unutra žele vani, oni koji su vani žele zatvoriti, i tu je cijeli sukob ovoga svijeta. Događa se geopolitička vrata Eurazije, dakle se vratalo svijetom, ako se vlada ovim trima vratima, tada će se biti gospodari, ako vidite, podrobnije pogledate, sve što se događa, događa se na jednim, drugim ili trećim vratima. Na ovim prvim je ovdje Hrvatska, vidite Jadran i sve do Izraela. I dalje će se to događati u mnogo čemu. Dakle, hipoteza druga je da sučeljavanje koje slijedi, koje sad jeste, će biti dvije vodeće geopolitičke škole. Jedna od tih geopolitičkih škola je valokracija, dakle pomorski koridora, vladavina mora. Ne zaboravimo da je more 70% kugle zemaljske. Samo ta činjenica se mi govori da su imperije velike nastale samo ako su vladali morima. A ako ne, onda to nisu mogli, pa i današnji. To je Sjedinjene Američke Države, prije toga Velika Britanija. Rusija i Kina će biti u tom smislu ako iziđu na oceane, a vidimo da sve žele i nova paradigma nastala, ovo što se događa u Siriji, jer je Rusija izišla na Sredozemlje, a Kina u istočno, a poglavito u južnom Kineskom moru. Vidite kako je strategija jednostavna, pogledajte ovo. Dakle, da bi se vladalo cijelim tim svijetom, mora se preko 70%, a tim i kopnom,
Samo treba nazivati što više ovih točaka. Ima ih 17. Jedna od njih je ovdje. Jadran. Evo, meni je drago da je ovdje i veleposlanik Crne Gore, dakle, dijelimo tu jednu geostrategijsku točku. U tom mnogo čemu opredjeljuje i našu, pa i crnogorsku geopolitiku sutra. Dakle, svi imamo sreću da se jedna takva točka nalazi gdje je Hrvatska i da može nju kontrolirati i sa njom upravljati, ako budemo imali mudrost. Dakle, to je vala operacija ili vladavina valova. Druga je teluk operacija ili kopneni koridor. Ovo su glavni. Već je spomenuto taj novi koridor od Londona koji će ići sve do New Yorka. Koncentracija vidimo gdje je glavna. Dakle, Europa, opet je Hrvatska tu, ali Hrvatska to ne prepoznaje od samog svog početka, poglavito ne od 2000. godine, kako ona predstavlja gravitacijsku stožernu točku. Srbijanska geopolitika, sad ćemo na globitku susjeda, ali vrlo kratko, zato imate sve to u knjizi. Srbija, i ovo što se sad događa, ove koje kakve ploče ide da nabrajam sve čokoladice, sve živo, to je dio ovoga sad što ste čuti. Dakle, postoji memorandum 2, 2011. godine, ovdje je general Lukić, kad smo to iznijeli, opisali i na stotina svojih predavanja, da smo mnogi čudno gledali, što to tamo, o čemu admiral govori. I mjesto da se razradi strategija, vidite gdje smo sad došli. U toj strategiji, to memorandum 2 jasno stoji. Prema Srpske akademice, dokumenat u kojem je glavna misao kako u miru ostvariti ono što nije Srbija ostvarila rat. To je glavna misao. Umanjite odgovornost Srbija, to je od mnogih koji imate u knjizi, izdvajam samo za ovom prigodu večeras ove dvije. Umanjite odgovornost Srbije za počinjenje zločine i razaranja i optužnicama, potjernicama i monetarnim sudskim procesima protiv državljana Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Kosova staviti u ravnopravan položaj s državama u okruženju. Zato ste optužnice. I onda se mi čudimo kad se uhitili u Hrvati, branitelji koji su obranili, to je jedini mali u Bosanu Orašu, onda izvršna vlast u Hrvatsku izjavi da su oni iznenađeni i da nisu znali za to. Pa koja je izvršna vlast može tako govoriti? Jedino u Hrvatsku, očigledno. I drugo, destabilizirati vlade susjednih država, provocirati unutarnje nezadovoljstvo i nemire i tako oslabiti da ošte su optužbi protiv Srbije, ovu zadaću provoditi pod geslom slaba vlast, slaba država. U tom kontekstu prijeko je potrebno provocirati unutarnje nezadovoljstvo i nemire, jer su politički nestabilni država slabi oštrica optužnih protiv Srbije. Dakle, to je ovo što svaki dan Hrvatskoj nameću tu nesretnu hipoteku zločinačkog svašta, fašista, vidite, svaki dan bauljaju po Hrvatskoj. Ovi ovdje u Hrvatskoj naprave, u Srbiji odmah to mediji, onda vi prenose što Srbija kaže. I onda 7 dana tjerite samo to. Mi kao blentarci to stojimo i promatramo. A politika ne čini ništa. Pa ne pročitaju što treba piše u strategiji, ali ako ne znaju, neko zove niko i to znaju. A Bog hvala i ovdje sjedi vas ovdje skupa, nas bar 50 najmanje koji će to razumijeti. Bošnjačka, evo politika. Pa evo što je po njih. Oni žele status apsolutne žrtve. To podre, opet, isto kao i Srpska, po istim metodama rade. Zato su oni dogovorili, oni su oko Oraše dogovorili. Optužnice, potjernice, montirane sudske procese prema pripadnicima Hrvatske, Srpske nacionalnosti u Bosni i Hercegovini. Glavno je cilj umrtiti Hrvata. Bošnjački, iako nema memorandum napisan ovako jasno kao srbijanski, ali on osmišljen tako da na istočnu obalu Jadrana ostvari interes islamskih zemalja i prije svega Turske. Ja ne razumijem da prije 3 godine kada je došao Erdogan, Sarajevo i kada je rekao ovu rečenicu i da u Hrvatskoj svi sjedne i dobro je razmisle što to znači, ja citiram, da je Balkan divna, osmanska divna priča, dakle divna priča i koju je sada treba obnoviti. Ja mislim sve je rečeno. A tamo stoji još taj bošnjački plan stvoriti muslimansku državu Europu, oni zato zastupaju građansku Bosnu i Hercegovinu. Da demografskim rastom
prijeđu 50%, već i sada prijeđu. Ostvarite protiv fundamentalističke ideologije. Kad je predsjednica na to pozorila, svi su skočili tamo. I uvesti igru u svjetsku muslimansku zajednicu ljudskih potencijale te materijalnim i financijskom pomoću. Dakle, to je cilj takve politike. Slovenska geopolitika. Ona i nema, ona nema nikakvu politiku. Vanjsko osim da je ucjenjivačka prema Hrvatsku. To je jedina njihova geopolitika. Pa ucjenjuju Hrvatsku bilo da je Svetom Gerom, Krškom, Slavudijskom, Valom, Gospodarski pojas i Rimljanskom bankom. I tu nema odbora. Slovenija je samo unutarnji strategijski krug, inače strategija ima uvijski i vanjski, unutar one, ima i vanjski. Ona to čini i aktivira kada glavni igrači iz vanjskog kruga, to su Velika Britanija, Italija, Velika Britanija, zbog Jugoslavije, ona se još danas ne odriče Jugoslavije, da je nema. A Italija je ona, njena geopolitika, vi ste kasnije, treba biti cijelo jadran-talijansko jezero. Iako proglašenjem, zato oni su i zaustavili, odnosno nisu oni krivi, ne može po međunarodnom pravu, Hrvatska ima, niko im to ne može skratiti. Zato jer 2/3 Jadrana da Hrvatsku, u tome je cijela poanta. Mađarska geopolitika, granice među Mađarske i Hrvatske su jasno i čvrsto definirane. Povijesni prepori u memorijskom smislu su nestali između ove dvije države. Pa je strateško partnerstvo s ovom susjednom državom poželjno za hrvatsku geopolitiku. Pa evo i ove godine smo, Bogu hvala, proslavili 550. obljetnicu Nikole Šubića Zrinskog. Ali imaš politiku hrvatsku koja je odmah na nož išla protiv mađarske politike. Umjesto da razvijaš susjedne odnose. Mađarska je hrvatsko zaleđe, on ne znaju što to zna, vidiš se poslije. Prema Baltiku, odnosno kao ponuga u borbi protiv srpskog velikodržava. Crnogorska geopolitika, ugovorim samo sa stajališta Hrvatske. Crna je Gora kao susjed Hrvatska oslonačna daska za korekciju hrvatskog utjecaja prema Albaniji i Makedoniji. Hrvatska Crnoj Gori bitan čimbenik u borbi protiv srpskog svojatanja i poništavanja crnogorske državnosti, što je danas aktualno u Crnoj Gori. I Bogu hvala daj da što prije Crna Gora uđe u NATO. Dakle, tu su odnosi između Crne Gore koji mogu itekako biti susjedi i poželju uzeja. Albanska geopolitika. Hrvatska geopolitika projekcija utjecaja prema jugu. Ne možemo mi više se biti zatvoriti. Vidite kako ne izgleda država. Neprirodno, po svemu. Zato uvijek se povlačimo. Zašto se povlačimo? Svima je interesa, pa i mi moramo imati interes. Dakle, projekt utjecaja prema jugu, kao drugom kraku hrvatskog geopolitičkog njihala, neizostavno treba razvijati dobro odnose s Albanijom, prije svega na gospodarskom planu. Albanija Hrvatska uvijek može biti dobar saveznik u suprotstavljanju sa Srbijanskom velikodržavom. Makedonska geopolitika. Hrvatska mora imati razumijevanje za Makedoniju i njezine probleme. U hrvatskom geopolitičkom njihalu projekcija hrvatskih interesa Makedonija je jugoistočna krajnja točka. To podrazumijeva čvrstu suradnju ove dvije države na gospodarstvo, kulturno i prometno povezivanje. Poglavito zračno, jer je Makedonija preko Hrvatske najlakše došla iz središnje Europe. Sad vidite kako stvari treba promatrati poslije drugačije od onoga što se u Hrvatskoj radi čini. Talijanska geopolitika. Jednom riječju, prema Hrvatskoj, bez obzira koja opcija sjedila u Rimu, ne moramo uopće to gledati jer je Faresini to davno izglasano, sve ostaje se svodi kako Jadra pretvoriti u italijansko jezero. To je njihov glavni cilj. Nikad se neće promijeniti. Nisu problem ničije geopolitike, nego je problem u nama kako se mi prema tim geopolitikama postaviti, kako odgovoriti nam. Danas svi govore o strategiji nacionalnog interesa, pa smo čuli ovdje neka ekipa od 40 ljudi. Profesor je rekao da se strategija ne piše, nego se čini, ali da bi se činilo, mora se nešto i napisati. Ovaj, potpuno krivo. Strategiju pišu i stratezi, ko što liječnik liječi, ko što zidar zida i tako dalje. A ne sjedi se nekog u ministarstvu, odredi nekoga tamo i sad ćemo pisati strategiju. Kako strategiju? A kako će napisati strategiju nacionalnog interesa ako Hrvatska nema definirane ni jednog nacionalnog interesa od 2000. godine? Ne. U tome je problem. Dakle, danas ako smo živimo u vremenima simetričnih ratova, ne određuje se strategija od koga
se braniti. Jer tada su ciljevi strateški jasno definirani. Danas ne živimo u vremenima jasno definirani ciljeva, nego nejasni. A to znači od čega se braniti? Jer migrant može biti i ovaj i onaj, ali je migrant isti. Doktrina mu je ista na stupanju. A to znači da smo došli u područje nejasnih ciljeva i oni su ostvari upravljeni krizom, mi živimo u neprekidno upravljenu krizu. A to znači da ovako razumijevama mora voditi konsensualnom određivanju nacionalnih interesa u Saboru. To je bit priča. Što gledajte naš Sabor, naša slično. Onaj kokošinjac našega glumca. Ja? Dakle, to je polazište za strategiju nacionalne sigurnosti. Treća hipoteza, kako vidu dvije vodeće koje su sukobljavaju tu geopolitičku kartu svijeta. Europe, pardon. Prije svega, Sjedinjene Američke Države i Rusija. Evo to kako gleda Amerika. Ona vidi tri Europe, to je ta katolička od Baltika do Jadrana. U biti to je pojas, sve su članice NATO-a u borbi protiv Rusije. A isto tako vidu pravoslavne zemlje kako bi opet kontrolirali. S druge pak strane, ovo je ruska geopolitika, vidim, bez obzira što je ovako išarana kao leopard, u mnogo čemu ona ima sličnosti, iako to na prvi pogled izgleda, sa američkom geopolitikom. Ali oni vide mnoge nove države, što je vjeruju, vrlo vjerojatno da se tako i dogoditi. Katalonija, Baskija, država ovdje već, Marseja koji je bio, to je već muslimanska država. Vidi proširenu Njemačku, jednu koju vode užasnu politiku, a to je Poljska. I onda nađu 10 onih danas, mi gledamo u medijima i onda blokiraju u parlament jedne tako velike države. Pa to je katastrofa, to je ismijavanje demokracije. Vidi Hrvatsku podijeljenu Bosnu i Hercegovinu, Albaniju i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su njihovi stratezi na dobro. Da li će to tako biti? To se može samo pratiti, indikator će odrađivati da to ide u to smjeru ili nije. Ako ne, onda se vidi u čemu je korigiranje. Dakle, strateška promišljanja moja ima neprekidni kontinuitet. Ne može svaka politika 4 godine ili već koliko je izbori, oni se iz početka mijenjaju. Dakle, Hrvatska, evo je, bogom dana država, vidite, nije velika, jedini oblik, to je jedina država na kojom središte opisane kružice nije na njezno ozijanju sve države, nego ovdje na Kupresu. Od Baltika do Jadrana, vidjeli ste koji gore. Što to znači? Da hrvatska geopolitika mora imati sjednje akumulaciju moći koja će ići, jer ovo sve se veže na Jadran, sve se premješta na Sredozem. U geostrateškom smislu Sredozem je ponovo glavni područje. Nije više ovo gore, ovo je završena priča hladnim rakom. Svi znaju od toga, osim Hrvatska koja bi to morala znati. U ovom nas mogu pratiti i crnogorska geopolitika. Jer su dio te priče. Ako imamo akumulaciju moći, dakle sve odnosi moraju se ići prema ovim državama i tog zaleđa. Sa tom snagu iza leđa Hrvatska može se pozicionirati i osvijestiti svoju sredozemnu geopolitiku i moći projecirati prema... A to znači ipak da Hrvatska, to se zato i zove Hrvatska njihova, akumulacija i projekcija moći. I Hrvatska može izići i postati dio svjetske komunikacije i vladama. I vladama. Hvala ova. I onda je posve razumljivo da se naša geopolitika može nazvati samo patriotizam. I sad, inače su geopolitike, tu ima istine, one su samo kod velikih država. Jer su uvijek male prihvanjanice ovom ili onom. Američka, anglosaksonska je vladavina, zove se još atlantizam. Ima kontinentalizam evropskog tipa, to je Njemačka. Neoazijatstvo, isto je kontinentalizam, Ruska. Neosmanizam, ste čuli, to je Turska. Posibilizam Francuska i tako dalje. U strategiji sve imate to opisano. I prvi se put sad definira geopolitika Hrvatska kao male zemlje, da je njezna geopolitika, geopolitika adriatizma. I poteza četvrta, nova energetska paradigma. Ja čujem, nije moj sin ovdje Kožeman da će grad tamo nekakvu u Hrvataškom polju nekakvu termoelektranu.
Pa treba je sjeti na jezero, pa to su bedaci, totalni izluđeni. A tu je energetska paradigma, dakle nova energija je sunce. Ne iscrpan izvor, strategije vam to dobrano opisuju. To je stelarno polje i Bogu hvala da se Hrvatska nalazi tu. Evo kako će to izgledati do 50. godine. Dakle, čista energija i Hrvatska u tome, dakle, to je plan kako to treba izgledati i u tom planu koje službe Hrvatska može biti predvodnica. Predvodnica u istinu. A mi nemamo ni Hrvatsku nacionalnu energetsku kompaniju, ono što smo imali, mi to prodali bodi zašto. Dakle, ovo je pokazano od ti alternativni izvori energije. Jedina, opet, jedina država u Hrvatskoj, jedina država u Europi koja ima sve alternativni izvori od biomase, termalni struje, morski vjetra, da ne pričamo i tako dalje. I sunce. Dakle, sve imamo za to da se inkorporira u jednu integriranu od biomase sunca vjetra, germotermalnih hidroenergije i da postanemo ne samo dostatno nego jedan veliki izvoznika električne energije u budućnosti u Europi. Hipoteza 5. Koji su to neiscrpni izvori Hrvatske, neprocjenjivi? Ovo što je napravila akademija, to je zastrašujuće. Ona je pohvalila se, ne znam koliko, 40 znanstvenika, akademika, napisali popis što u Hrvatskoj vrijedno, ona su dali prosudbu koliko to košta. On prosuđuju, koji se usudio, oni uopće kod očasti u to da to prosude koliko vrijede hrvatske šume ili koliko vrijedi hrvatska zemlja ili koliko vrijedi pitka voda koji živi. Pa ne znam što ti ljudima jesu u glavi. Dakle, ovo su neprocjenjivi izvori. Ovo cijene nema. To su zemlja i znanje. To su jedine vrijednosti, ništa drugo na svijetu nije vrijedno, ni novac, ništa. Samo je zemlja ako imate. I znanje tu zemlju oplemenite. To su jedine dvije vrijednosti. Sve su drugo floskule. Dakle, to su neprocjenjivi i dakle, nema cijene to. Već smo ovu sliku vodjeli. Pa ovo je jedinstvena slika u Europi, pa za svakoga ko želi nešto naučiti. To je ovo. Dakle, jedina zemlja u toplom pojasu, da je tamo nebura. Znate, kako se to jednostavno protumaš? Imate vodu, imate sunce. Što je to? Imaš vodu, sunce i zemlju. Što je to? Po Bibliji život, odnosno raj. I sad imate Izrael. Ovdje ima prijatelja Izraelaca, pa ih posebno pozdravljam. Izrael, pustinja. Judejska i Negev, već su Judejsku koji je bio Izrael može vidjeti, od pustinje gdje nemaju vodu. Jordan, vidjeli ste koji je bio tamo malo veći potok, ali ima na Golanu. Ali od te pustinje ne pravi raj. A mi od raja pravimo pustinju. To je tragedija Hrvatske. Dakle, jedino što se može napraviti i duga nijedna država u Europi nema uvjete. Naglašavam, po Štokholmskoj deklaraciji iz 1972. nijedna država nego Hrvatska cijelu može i smije proglasiti ekološki dobrom. I tada se sve paradigme padaju, koji su do sada bili. Dakle, normalno, demografska obnova, možete imati zemlju ako nemate ljude, šta će vam, neće biti vaša, neće još druga biti. Dakle, što su nacionalni interesi? Evo ono što je bit ove strategije. Dakle, da svima nama bude na polu. Imaju 4 interese. Prvi je interes državnog opstanka. Kada su oni ugroženi, ugroženi opstanak države i svih žitelja, odnosno svih državljana te države. To je bit, ugrožen. Iduća razina, dakle, po hijerarhiji, su životni ili vitalni interesi. Kada su ugroženi, dovođeni su u pitanje sigurnosti i blagostanja države. Vaš interes, treća kategorija, kada su ugroženi nastaju negativna kretanje blokada organizacijskog sustava države. Periferni interesi, njihov ugroza dovodi da pojedinačne blokade sustava ako se prakticira politika čekanja i gledanja. Naš u Hrvatskoj tri, oni ne znaju da postoji te tri, onda tu i tamo i to ne znaju, bave se nekakvim periferni. Dakle, sad, evo pred vas
i pred nas. Bit ovoga večerasne knjige nudi se, dragi moji prijatelji, moji generali, poznanici, javno, što bi rekli u Rimu, Urbi et Orbi, grad u svijetu ili Rim u svijetu. Prva je, samo ta dva na interesa održivog ostanka su ova. Hrvatska ekološko dobro, demografski rast, a ovdje su sad razrađeni, sad ne idemo od svi mehanizmi, operativna izvedba, što to treba učiniti. Naravno, druga razina su životni interesi i evo i njih. Također, evo, operacionalizacija tih druge razine hrvatskih nacionalnih interesa. Dakle, ono što je bitno još podvučimo, dakle, voda, ovo je najveći bazen pitke vode u Europi, najveći. Samo to da se sačuva idući naraštaj Hrvata i svi državljani države Hrvatske mogu živjeti u tome. Ali vidite, sve se je rasprodala Janica i Studenac, pa sad hoće i onaj, kako se zove, u Lici Sveti Rok, a Ombla. Ovdje je veleposlanik, se ne govori, Ombla, ona rijeka Dubrovnik, hoće graditi onaj, kako se zove, golf. A znate zašto se gladi golf na Srđu i Ugoj? Jer je dole Ombla, a Ombla je jedinstvena rijeka na svijetu. To je rijeka koja je jedinstvena. Sa najvećom količinom vode, a najkraća. Protok u jedinici vremena. Eto vam je Ombla. A ko je to svjestan u Hrvatskoj? Prvi politika trebala biti. Kakle, to je nezastavno sačuvati za iduće naraštaje. Važni interesi, također, po istom kriteriju, istom metodologiji, također, operacionalizacija tih interesa. Njih treba na vrijeme zaustaviti da bi se spriječila dalje urušava. I konačno, periferni, vidite gdje je sve smješten turizam. Pa ne može turizam biti glavna privredna grana jedne države. Ali kod nas se sve koncentrira na to što je po kategoriji nacionalnih interesa treba biti u posljednju kategoriju. To je usputna djelatnost. Turizam nije proizvodnja, turizam je uslužnost. Nema života ako nemate proizvodnju. Osim toga, to je vrlo podložno ono što se zove tržište. Dakle, također njihova profesionalizacija. Ne smije se čekati i gledati. Dakle, moraš intervenirati ako si oni ugroženi. I sad, vidite što se u Hrvatskoj događa. Ne da se cijepili, da nema ništa od toga, nema definiran nacionalni interesa, a on će pisati strategiju nacionalne sigurnosti. Ma slijedite, strategija nacionalne sigurnosti je samo jedan dio sustava sigurnosti, ulazi monetarni sustav, pravni sustav sigurnosti. To vam isto da hoćete graditi tronožac, jer jedno čovjek može sjesti ako ima tronožac. I hoćete napraviti taj tronožac sa jednom nogom. Hajde, možete graditi dvije, ali nije nesiguran, past ćete. Dakle, jedino nacionalnu sigurnost možete napraviti, odnosno sigurnost, možda ako imate sve tri noge. Dakle, isto dobro, kad se počelo razmišljati i planirati ili pisati, onda isto dobro moralo i ostale dvije. Ne, to u Hrvatskoj ne. I zato, za kraj, cijelog sustav sigurnosti, ovakav kako ste ga vidjeli, on vodi do toliko poželjno hrvatskoj zajedništvo. Čuli smo ovdje da se žele zajedništvo. Dobro, zajedništvo morate na neku postaviti da ga prihvati. Svi ovdje svi svoj jeste različni. Ako mi hoćemo zajedništvo, znači mora nešto biti što će nas vezati. Kad smo imali zajedništvo? Zato jer je Tuđman ponudio Hrvatsku državu samostalnost. To je bilo zajedništvo, da stvarili smo. Danas se zajedništvo gradi ako Hrvatski sabor prihvati ove nacionalne interese koji su ovdje vama prikazani. Ovdje general Mljavac je rekao, nećemo raspravljati, to ćete vi imati slobodu da pišete, e-mail generalskog zbora ima na raspolaganju, svaki je prijedlog dobrodošao, bit će razmotren nakon ovoga. Dakle, u Hrvatskom saboru mora biti ustavljeno konsenzusom. Bar prve tri, a poglavito prva. Onaj ko ne digne ruku, onda je to automatski protiv hrvatske države. Automatski. I tu ne bi smjelo biti dvojbe. Naravno, da ekološko dobro prijedlog je da se na referendumu naroda
ono ponudi, a da ga Hrvat jednako, to je referendum, jednake specifike, pa čak možda i u nekom elementima i teže, kao što je bio onaj referendum za samostalnost Hrvatske države. Dakle, iste težine. Dakle, ima ponuđeno je. Po onom principu, uzmi ili ostavi, hvala vam lijepo. Želim još vam ovdje knjigu, možete tu radoći potpisati, neću vam jer je malo uvuče. Hvala vam lijepa još jednom.